gdje se nalazimo i kud idemo? Nalazimo se u lovištu. Lova od lovačke udruge Divoko za brod na Kupi. Lovište 7000 hektara. Ove godine imamo za odstrel 3 medvjeda. I evo idemo pokušati realizirati prvoga. Imamo osmotrenog, lijepog. I nadamo se da će nam biti Božica Dijana i Sveti Hubert naklonjeni. Da odstreliš prvog medvjeda. Dobra, ko? Raskrnut kamenje. Ona je stijena. Ovdje je riba i kukuruz. Postavljena je kamena. Ostavi se plještiti. Thank you.
Za dana. Ali malo ga. Zašto niste pucali tu? Čekamo većeg meda. Dobro. Doći veći med. Nadajmo se. Evo dva medveda. Napokon smo nakon 7 noći dočekali po danu. Eto jedno meče. Nažalost, morat ćemo čekati dalje. Bolju priliku. Napred nogicu, to... Lesi to. Evo, ovako. Dobru hop. Hvala. Ovaj put je moja kapa ostala unutra. Kaznu plaćam i prihvaćam. Želim ti dobru hop. Stvarno, evo, uspjeli smo i snimit ono što smo htjeli, šus. Da je došao bar malo ranije, što se kaže... Ali evo, pogodak je bio školski, nije otišao 20 metara, stvarno, stvarno dobro, još jedan put. Jesi ti zadovoljan? Predzadovoljan, za prvog medveda,